U 92. minuti 2-1 za Meksiko, Chicharito Hernandez je uspio ugurati nekako tu loptu iza leđa Begovića, ali pogledajte samo kako je ovdje djelovala naša obrana, šta je uradio Vranješ u dvije situacije, namjestio loptu napadaču Manchester Uniteda. Evo, baš kao u utakmici protiv Brazila kada smo igrali dobro, izgubili smo 2-1 u posljednjim trenucima i evo sada protiv